Ovo je zemlja. A ovo je čovek. Najinteligentniji oblik života na planeti Zemlji. Kada je sezona parenja, ovakav primjerak često se nalazi ovdje gdje ga upravo gledam. Na pojilu. Ovo je žena. Najlepši oblik života na Zemlji. I najsavršeniji i najpametniji i najbolji oblik života na Zemlji. Kako bi osvojio ovaj fantastični primjerak ženke, ovaj izmučeni i pomalo ružni i klempavi primjerak, sada osedeli, a uskoro i ćelavi. Dobro je, razumeli su. Primjerak mora da se istakne u moru predatora. Zato neće pribjegavati klasičnim metodama osvajanja kao i ostali. Pravi alfa mužjak zna kako se dominira teritoriju. Zna kako da hidrira, smanji osjećaj zategnutosti i osveži svoju kožu u jednom potezu. I zna kako da se zaštiti od znoja, neprijatnih mirisa i iritacije u drugom potezu. I naravno, zna kako da sve to savršeno izreklamira. Zato, koliko god on bio ružan, set i skoro ćelav, alfa mužjak nikad ne brine za produženje i opstanak svoje vrste.